Skok ljudi. Ravna zemlja, ekspozicija, otvor blende. Brzina zatvarača. ISO. Fotografiranje je zaista lijep i zanimljiv hobi. Moj prvi fotoaparat je bila ruska smjena 6. Oni stari među nama se sigurno sjećaju tog čuda ruske tehnike u trgovinama bivše države. Za svoju prvu plaću ponosno sam odskakutao do centra Zagreba i ušao u fotoradnju pred čijim sam izlogom provodio par tjedana gledajući sve one prelijepe fotoaparate. Bilo je to svega. Ni Nikona, Canona, Minolte i tako da. Ali jebi ga, moraš se prilagoditi debljini svog novčanika. Pa je izbor pao na rusku smjenu 6. Taman je došlo ljeto i plaća sjedne. A ja direktno sa vrata trgovine dam do znanja zaposleniku da sam donio odluku već vani pred izlogom koji aparat ide sa mnom danas kući. Još mi samo pokažite kako se stavlja film u taj fotoaparat, molit ću vas lijepo. Ok, hvala, doviđenja. Rezultati prvih fotografija su bili i više nego žalosni, razočaravajući. Danas je svatko majstor fotografije. Svi imaju digitalce, uvijek spremne da u sekundi snime sve bez namještanja i podešavanja. Onako kako se mora podešavati na starim fotoaparatima. I zaista kad pogledaš snimke na monitoru svog laptopa, prvo si ono ponosan kako znaš praviti lijepe fotke. Gledaj ovaj zalazak sunca. E, daj da to snim, to će biti super lijepi zaslon na mom iPhoneu. HD kamere, 700 megapiksla, 120 GB memorije. Ma nema da ne pravi dobre fotke. Znači, danas je nepotrebno znati bilo što o fotografiranju. A da li nas ta digitalna spravica čini dobrim stručnjakom za analizu fotografija? Je. Danas je svaki skeptičar ujedno i analitičar. Vrte se filmići po YouTube kanalima o mjesecu, o suncu, o oblacima, ispred i iza tih tijela na nebeskom svodu. Tumači se to na razne načine. Zašto ovo, zašto ono? Jedan stručnjak za ravnu zemlju postavlja u svom filmu pitanje svojim gledateljima. Zašto je pun mjesec svjetliji na snimkama od zemlje? Koja je snimljena sa ISS postaje? Snimke zemlje su dokaz da nešto nije u redu. Po svakoj logici bi sva ova vodena masa na zemlji morala reflektirati puno više svjetla nego onaj tobožni mjesec. Kako mogu stijene i prašina reflektirati više svjetla od vode? Zašto je mjesec svjetliji? Ha, evo, to je dokaz da nas lažu. E, to je dokaz da ljudi nemaju pojma o fotografiranju. Prvo i osnovno je podesiti blendu na fotoaparatu. Ekspoziciju. Točka. E, a da li to možemo na ovim digitalcima? Možemo, da. Da li imamo potrebu to raditi? Ne, nemamo potrebu. Zato je mobitel jednostavno izvadiš i klik, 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 fotkaš. A da li to rade oni gore na ISS postaji kad fotografiraju zemlju, snimaju film o zemlji, kad snimaju mjesec? Da, rade. A da li bi ovo bio dovoljan jasan odgovor za čovjeka koji zna barem ono osnovno o fotografiranju? Da, bio bi. A da li je ovo jasno ravnozemljašu? Ne, nije. Jer ravnozemljaš, kad postavi neko pitanje, zna ujedno i točan odgovor. On želi samo da komentatori potvrde njegovu stručnu analizu, u kojoj nije objasnio ama baš ništa. Samo je zakomplicirao cijelu priču. A da je bio na baznom kursu u fotografiranju, ne bi postavljao ovakva pitanja. Ne bi razvijao ovakve teorije sotonskih razmjera. Da je samo ukucao u Google, na primjer, što je ekspozicija i otvor blende u fotografiji, znao bi da je duga ekspozicija potrebna kad se snima u uvjetima slabog svjetla. Znači da blenda objektiva ostaje pri snimanju duže otvorena, kako bi ulovila i prenijela na film ili senzor što više svjetla. A kratka ekspozicija se koristi kad se snima jako blještajući objekt, kao na primjer planeta Zemlja i svemirske postaje ISS. Onda se koristi kratka ekspozicija. Otvor blende, brzina zatvarača, ekspozicija i osjetljivost filma, izovjetnost. Ukoliko znate i poznajete ove pojmove, neće vam nikad više pasti na pamet da donosite zaključke prije nego što se informirate. Pa prema tome, dragi moji ravnozemci, ništa drugo vam ne preostaje nego samo jedan mali kurs o osnovnom znanju o fotografiji. Pozdrav!